Most je oštro protiv slanja hrvatskih vojnika u Ukrajinu na ukrajinsko ratište. Andrej Friend, Macron je jasno nacrtao željeni smjer, a sve ono što iti izdaleka miriše na to, Most neće podržati u Hrvatskom saboru. Koje su to točno zemlje slale svoje vojnike na hrvatsko ratište za vrijeme Domovinskog rata? Nije ni jedna. Slale su vojnu, slale su humanitarnu pomoć, jer bi to inače bio za njih ulazak u rat. I to je ono što Hrvatska treba raditi. I ono što radi, šalje humanitarnu i vojnu pomoć. Ne sudjeluje u ratu. Hrvatska je članica NATO saveza, Ukrajina nije. A svi oni koji vole zveckati oružjem, koji se vole junačiti tuđom krvlju, neka se slobodno sami prijave kao dobrovoljci, odu na ukrajinsko ratište, niko im ne zna. Dobro, ali ta misija ne šalje hrvatske vojnike u Ukrajinu, nego u Njemačku, u logistički centar. Dakle, ponovit ću vam. Budući da je Macron jasno nacrtao željeni smjer, a to je da se vojnici iz država članica Europske unije šalju na ukrajinsko ratište, on je to izrijekom rekao. Dobro, to znači dakle, samo tren. Dakle, francuski predsjednik Macron izrijekom je izjavio da želi da vojnici članica Europske unije idu na ukrajinsko ratište. To je njegova želja i to je njegov smjer. Sve što može samo koračić tome pridonijeti, Most će biti protiv. Dakle, Most nije zato da hrvatski vojnici idu na ukrajinsko ratište, niti je zato da Andrej Plenković na bilo kakav način skuha situaciju i pripremi, doslovno kao piton, pripremi situaciju da hrvatski vojnici odu na ukrajinsko ratište. Naši vojnici neće ići na ukrajinsko ratište, niti će on pripremiti situaciju da ona bude zrela za takvu odluku. Nema šanse. Znači, vi u ovoj situaciji vjerujete predsjedniku Milanoviću kada kaže da je ovo odlazak NATO vojnika na ukrajinsko ratište? Vjerujem svom zdravom razumu i iskustvu rada sa Andrejem Plenkovićem i HDZ-om. Ja točno znam na koji način se ponaša i oni lagano kuhaju situaciju, vode koračić po koračić do željenog cilja i svaki put odrede točno onoliko pa da se vi ne bunite da to nije to, dok ne skuhaju dovoljno situaciju i ne kažu pa evo, sve smo do sad odradili, pa zašto ne bismo i to? Ne. Bilo što je najmanje miriše na takav ishod, Most neće podržati. A to kakav stav ima Zoran Milanović ili neki drugi, to me iskreno uopće ne interesira. Zoran Milanović je određene stvari izjavljivao u Hrvatskoj, pa potpuno suprotno izjavljivao negdje vani. Ne vodim se sa Zoranom Milanovićem. Sad će Andrej Plenković reći da ne znate geografiju, jer je vi spadali u Njemačkoj, ne poznate zemljopis. Dakle, ponovit ću vam. Gledajte što radi njegov prijatelj Macron, što izjavljuje, koji je smjer. Kao što sam rekao neki dan, sutra je Wiesbaden, preko sutra će biti Krakov, nakon toga će biti Harke. Oni vrlo jednostavno na takav način djeluju, kuhaju situaciju i dovedu do toga da evo, ako smo već bili u Wiesbadenu, zašto ne bi bilo u Krakovu? Ako smo već bili i u Wiesbadenu i u Krakovu i pomagali, zašto ne bi bili u Harke? I tako, sve što iti izdaleka miriše na slanje hrvatskih vojnika na ukrajinsko ratište, nećemo podržati, niti ćemo mu dozvoliti da stvori takvu situaciju da to bude nešto što je normalno, što je očekivano i na što Hrvati moraju pristati. Predsjednik Zelenski sutra dolazi u Dubrovnik, kako gledate na tu situaciju? A mislim, još jedna u nizu predstava našega predsjednika vlade koji skuplja svoje političke bodove na takav način. Zato je on i išao u Ukrajinu, tko zna što je sve poobećavao tamo, pa vjerojatno je zbog toga i ljut, jer mu baš ovo ne prolazi za rukom. Ali ponovit ću, svi ti koji vole zveckati oružjem, koji vole se junačiti tuđim mukama, tuđom krvlju, neka sami krenu na ukrajinsko ratište. Nisam ih baš vidio u Domovinskom ratu, iako su neki imali dovoljno godina za to. Vezano za taj summit u Dubrovniku, nemamo usuglašen stav između predsjednika Milanovića i premijera, kako nam to znači? Pa ne znam, po čemu su do sad imali usuglašen stav, nije to nikakva novost. Nije razlog summit. Nije, ali jedan od njih, a nemamo nikakvu usuglašenu
nemamo mi usuglašenu vanjsku politiku godinama. To je poseban par rukava. Godinama je nemamo. Summit je kap. A sve drugo je po meni još veći problem. 2022. godine bila je nešto jasnija situacija, u kojoj je bila sva protiv, sad imamo domovinski pokret koji će se naći u dosta nezgodnoj poziciji, što niko će. A mislim, domovinski pokret vam je kao ruža vjetrova. To je ono što se je pokazalo zadnjih nekoliko mjeseci. Nešto hoće, pa sutra neće, pa će onda malo promijeniti. Mislim, domovinski pokret vam u ovom trenutku objektivno više ne može ništa napraviti. Oni su stiješnjeni, oni ako ne budu slušali Andreja Plenkovića, oni neće postojati na političkoj mapi. Kraj priče. Može još jedno pitanje?